Oče naša u imenu Gospodina, uputimo se u miru. Molim te, dijete, pogledaj nebo i zemlju i sve što je na njima i znaj da je sve to Bog načinio ni od čega i da je tako nastao i ljudski rod. Ne boj se toga krvnik, nego budi dostojan svoje braće i prihvati smrt da te s tvojom braćom u vrijeme milosti opet nađi. Duh susvjedok je našim duhom da smo djeca Božja, ako pak djeca, onda i baštinici. Baštinici Božji, a su baštinici Kristovi. Kada doista s njime zajedno trpimo, da se zajedno s njime i proslavimo. Kraljevstvo je nebesko, kao kad trgovac traga za lijepim biserijem. Pronađe jedan dragocijeni biser, ode, rasproda sve što ima i kupi ga. Bog me vodi, to je dovoljno za sve, za sretan život, za sretan kraj,
za nebo, za vječnu sreću. Dragi Luka, Bog te do sada vodio, vjerujemo duboko, neka te taj Bog i dalje vodi sa blaženom djevicom Marijom, sa svetim Josipom. I kako kaže Ivan Pavao II, svaki svećenik dolazi u ime Kristovo. Blagoslovljen ti koji dolaziš u ime Kristovo. Amen. Gospodine, našu župnu zajednicu čuvaj u jedinstvu i ljubavi, bratskoj slozi i poštivanju, zajedno s njegovim pastirima, molimo te. Zaštiti, Gospodine, svoga mladomisnika u srcu tvog preljubljenog sina, da mu nitko i ništa ne može nauditi. Očuvaj neokaljanima njegove posvećene ruke, koje svakodnevno dodiruju tijelo Tvoga Sina. Blagoslovi njegov rad bogatim plodom i daruj mu jednom krunu vječnoga života, molimo Te. Gospodine, sliši nas. Prati, Gospodine, svojim blagoslovom javno vjerničko društvo Omnia Deo, duhovnu obitelj mladomisnika, kako bi sva braća i sestre zajedno s utemeljiteljima Don Josipom i duhovnom majkom Jozefinom ispunili svoje poslanje i bili žrtva, milosrđe i ljubav za crkvu, za duše, molimo te. Jednostavno volim te, od tvoga mira živim. Moji dani prolaze, al tvoja ljubav ostaje. Jednostavno ljubim te, tvoje mi srce govori. Iz ljubavi si došao, moju dušu osvojio. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Više ne živim ja, nego ti živiš u meni. Isuse, koji je nekad bio udaljen od Boga, koji je živio nošen
vlastitim strastima i požudama, danas, po milosti Božjoj, navješća živoga, raspetog, uskrslog Isusa Krista i njegovu ljubav. I kaže sveti Pavao, slavili su Boga zbog mene. A sveta misa je ništa drugo nego slavljenje Boga porad jednog grešnog čovjeka kojeg se Bog udostao pozvati. Pa onda je prvo sva hvala i slava živom trojedinom Bogu. Druga stvar, ja razmišljam koja je milost biti iz Gospodinog svetišta, jer mnoga su uslišanja, mnoga su svjedočanstva ljudi kada dođu u Marijin dom, zavjetuju se i Gospa izmoli čudo. Pa ja mislim da se jedno od tih čuda i ja što ovdje stojim pred vama, što govorim i samo mogu reći hvala ti, Gospe Sinjska. Evo ti vam poljubost. Bože kralju naš, nek te slavi čitav život moj. Ova hvala nek bude naš najljepši dar, divna djela učinio si nam. Hvaljen budi o pobjedniče naš, s tobom uvijek pobjeđujemo mi. Svoga svetoga duha ti izli na nas, cijelom svijetu došao je spas. Tvoj pogled nam svijetli kroz mrak i ruka pokazuje put. Tvoje brižno uho sluša naših koraka bar, prosa milosti pušta se na nas. Hvaljen budi, o Bože kralju naš, nek te slavi čitav život moj. Ova hvala nek bude naš najljepši dar, divna djela učinio si nam. Slavljen budi, o pobjedniče naš, s tobom uvijek pobjeđujemo mi. Svoga svetoga duha ti izli na nas, cijelom svijetu.
samo u Bogu je mir, u njemu je jedino spas. Samo on je naša nada, naša pjesma, naša hrib, sva sigurnost života mog. Hvaljen budi, o Bože, kralju naš, nek te slavi čitav život moj. Ova hvala nek bude naš najljepši dar, divna djela učinio si nam. Ova hvala nek bude naš najljepši dar, divna djela učinio si nam.